Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo domaću pogaču. Pogača mekana i ukusna. Najjednostavniji recept. Nastavku pratite postupak pripreme. U manju posudu dodati 100 ml mlake vode, 1 kašiku suhog kvasca i 1 kašiku šećera. Promiješati i ostaviti oko 5 minuta da kvasac reaguje. Pripremiti 700 g brašna, 1 kašičicu soli. Promiješajte da se so rasporedi. Kvasac dodati u brašno. Dodati još 400 ml mlake vode, 100 ml ulja. Sad od ovih sastojaka zamjesiti tijesto. Tijesto bude mekanije. Potrebno je malo duže miješati. Nakon malo dužeg miješanja, oko 5 minuta, tijesto je spremno. Sad poklopite i ostavite na toplom mjestu da nadolazi 60 minuta. Tijesto je spremno. Otopiti 50 g maslaca ili margarina ako pravite postnu pogaču. Sad tijesto prebaciti na površinu za rad. Posuti malo brašna i oblikovati tijesto. Ukoliko se lijepi, dodajte još brašna. Podijeliti na 4 dijela i oblikovati kuglice. Tijesto ostavite oko 3 do 4 minute da malo omekša i spremno je za razvijanje. Pratite postupak. Svaku jufku razviti oko 24 cm prečnika. Otprilike. Debljine oko pola centimetra. To ovako izgleda. Svaki dio premazujemo sa malo maslaca. Pratite postupak. Veoma jednostavno napraviti. Premazati svaki dio sa malo maslaca. Ili ako pravite postnu pogaču, koristiti margarin. Veoma jednostavan recept. Lagano oklagijom razviti sa svih strana. Ne previše.
kako bi dobili divnu roladu. Tijesto razviti debljine oko 1 cm i premazati maslacem. Nakon toga saviti u rolat. Pripremljenu tepsiju premazati uljem i obložiti pek papirom. I ovako rezati roladu debljine 1 cm. Pripremljenu pogaču prekriti 20 minuta. Nakon toga spremna je za pečenje. Prije toga premazati sa malo maslaca i posuti sjemenke. Pripremljenu pogaču peći u zagrijanoj redni na 200 stepeni, oko 45 minuta. Pred kraj paziti da zadrži lijepu svijetlu boju. Pogača je lijepo pečena, izgleda divno, mekana, vazdušasta i ukusna. Divna mekana pogača. I na kraju, ako se i vama dopao ovaj recept, ostavite mi like, napišite komentar. Možete recept podijeliti sa prijateljima na društvenim mrežama. I ne zaboravite pretplatiti se na moj kanal ukoliko to još niste učinili. Puno pozdrava do idućeg videa.